Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Danijela Stevanović. U današnjoj lekciji Jesmo li razumjeli? Ponovit ćemo ono što smo naučili u nastavnoj cjelini trigonometrijske jednadžbe i trigonometrijske nejednadžbe. Naučili smo više oblika trigonometrijskih jednadžbi, poput osnovne trigonometrijske jednadžbe, one koje se svode na oblik f puta g jednako nula, one koje se transformacijom mogu svesti na kvadratne, zatim homogene prvog stupnja, homogene drugog stupnja, linearne trigonometrijske jednadžbe itd. Sad ćemo ukratko ponoviti kako izgledaju te jednadžbe i na koji način se rješavaju, kako bismo olakšali općenito prepoznavanje u jednoj skupini zadataka i kako bismo na brži način mogli odlučiti kako pristupiti zadatku i riješiti ga. Osnovne trigonometrijske jednadžbe, to su one oblika a ne treba nam tu još zagrada, nego a puta sinus u zagradi x plus c jednako b. Gdje su a, b i c realni brojevi? E sad, dakle, ovdje na mjestu funkcije sinus može isto tako biti funkcija kosinus ili tangens ili kotangens. Važno je da je a svakako neki realan broj koji je različit od nule, a c i b mogu biti jednaki nula. Dakle, a je svakako različit od nule. One se vrlo jednostavno rješavaju, automatski primjenjujemo onu trigonometrijsku brojevnu kružnicu i na njoj tražimo rješenja. Trigonometrijske jednadžbe koje se mogu svesti na ovaj oblik, f puta g jednako nula, primjer takve je recimo sinus x puta kosinus od 5x jednako nula. Dakle, umnožak bilo kojih dvaju trigonometrijskih funkcija koje ne moraju i mogu imati isti argument, izjednačenje s nulom. Vrlo se jednostavno rješavaju, jednostavno se svaka od ovih funkcija posebno izjednači s nulom i dalje se rješavaju kao dvije zasebne jednadžbe. Zatim, trigonometrijske jednadžbe koje se mogu svesti na kvadratne. Kad svedemo na taj oblik, one će izgledati ovako. A sinus na kvadrat x plus b sinus x plus c jednako nula, gdje su a, b i c realni brojevi i mora vrijediti da je a različit od nule. Naravno da na mjestu funkcije sinus može biti kosinus na kvadrat x, ali onda ovdje mora biti kosinus x, ili tangens na kvadrat x, pa je ovdje tangens x i tako dalje. Rješavaju se onako kako općenito rješavamo kvadratne jednadžbe. Pišemo sinus od x, 1, 2, jer očekujemo dva rješenja, jednako je razlomačka crta minus b plus minus korijen iz b na kvadrat minus 4ac sve kroz 2a. Zatim smo spomenuli homogene jednadžbe prvog stupnja. One izgledaju ovako. A puta sinus x plus b puta kosinus x jednako nula. Gdje su a i b realni brojevi i oba su različiti od nule. Realni brojevi različiti od nule. Sinus x i kosinus x su nam se ovdje pojavili u ovoj jednadžbi i to prvog stupnja. Zato se i zove prvog stupnja. Rješavamo je tako da jednadžbu dijelimo sa kosinus x, za koji podrazumijevamo da je različit od nule. I sad imamo a sinus x podijeljeno sa kosinus x, to je tangens x, plus b kosinus x podijelimo sa kosinus x, ostaje nam samo b, jednako nula. Naravno,
Sada mi je još preostalo prebaciti taj b na drugu stranu i podijeliti sa a. Tangens od x je jednako minus b kroz a. Dakle, vrlo jednostavno se dođe do osnovne trigonometrijske jednadžbe u kojoj se pojavljuje samo funkcija tangens. Homogene jednadžbe drugog stupnja izgledaju ovako. A sinus na kvadrat x, dakle na kvadrat drugog su stupnja, plus b sinus x puta kosinus x i plus c puta kosinus na kvadrat x jednako nula. Homogene su, dakle, sa desne strane je nula. Ovdje su a, b i c također realni brojevi. I pritom mora vrijediti da su barem dva od tih koeficijenata različiti od nule. Dakle, bar dva različita od nula. Rješavamo je vrlo slično kao i one prvog stupnja. Dijelimo sa kosinus na kvadrat x. Tada ćemo dobiti a tangens na kvadrat x plus b tangens x plus c jednako nula. I prepoznajemo da je sad ovdje došlo do one jednadžbe koja se svodi na kvadratnu. Rješavamo je, kao što smo već i rekli, tangens od x, 1, 2, jednako je minus b plus minus korijen iz b na kvadrat minus 4ac kroz 2a. Od trigonometrijskih jednadžbi još smo spomenuli linearne trigonometrijske jednadžbe, a one izgledaju ovako. A sinus x plus b kosinus x jednako d, gdje su ovi a, b i d također realni brojevi različiti od nule. Ona se rješava na ovaj način. A sinus x plus b kosinus x možemo zapisati u ovom obliku. C sinus od x plus fi. Dakle, umjesto ovog lijevog dijela sad uvodimo novi zapis. Tu smo uveli dvije nove vrijednosti, c i fi, koje moramo izračunati uz pomoć ovih postojećih. C računamo kao korijen iz a na kvadrat plus b na kvadrat. Fi uz pomoć jednakosti. Sinus od fi jednako b kroz c. Kosinus od fi jednako a kroz c. Dakle, uz pomoć ove tri jednakosti odredit ćemo koliko je c i koliki je kut fi, a onda uvrstiti u ovu početnu jednakost umjesto lijeve strane. C sinus u zagradi x plus fi izjednačavamo sa d. I sad kad podijelimo sa c, imamo osnovnu trigonometrijsku jednadžbu sinus od x plus fi jednako d kroz c, koju dalje rješavamo uz pomoć substitucije i uz pomoć trigonometrijske kružnice. Dakle, važno je prepoznati linearnu trigonometrijsku jednadžbu. S lijeve strane je, dakle, slična onoj homogenoj, međutim, sa desne strane nije nula, nego je također neki realan broj d. Osim trigonometrijskih jednadžbi, također smo pokazali kako se rješavaju osnovne trigonometrijske nejednadžbe. One su ovog oblika, a sinus x plus c veće od nula.
Naravno, na mjestu sinus može biti kosinus, tangens ili kotangens, bilo koja trigonometrijska funkcija, a rješavaju se primjenom trigonometrijske kružnice ili crtajući graf trigonometrijske funkcije. U primjeru povezat ćemo jednadžbe koje se nalaze sa lijeve strane sa njihovim nazivima koji su zapisani ovdje sa desne strane. Vrlo nam je važno dobro prepoznati o kojoj je jednadžbi riječ da bismo je znali i riješiti. 2 sinus x plus 3 kosinus x, vidimo da je prvog stupnja, sa desne strane je broj koji je različit od nula, dakle nije homogena, već je linearna trigonometrijska jednadžba. To je ova ovdje. Zatim imamo sinus na kvadrat i kosinus na kvadrat. Ovdje je svakako riječ o homogenoj jednadžbi drugog stupnja. Homogena, to je ova ovdje. U na četvrtu, u na kvadrat i slobodan koeficijent. Dakle, ako nam se pojavljuje u nekoj jednadžbi koeficijenti, odnosno stupnjevi drugi i četvrti stupanj, tada je riječ o bikvadratnoj jednadžbi. Pogledajmo sljedeću jednadžbu. Ovdje je važno uočiti koji koeficijenti nam se pojavljuju. Broj 4 je prvi sa lijeve i prvi sa desne strane. Zatim minus 11, minus 11. Riječ je o simetričnoj jednadžbi. To je ova ovdje. I na kraju nam je ostala trigonometrijska jednadžba prvog stupnja u kojoj se pojavljuje samo jedna trigonometrijska funkcija. To je ona osnovna trigonometrijska jednadžba. Ovim primjerom završili smo lekciju i sad ćemo krenuti sa zadacima. U prvom zadatku trebamo odrediti koji od navedenih brojeva je rješenje zadane jednadžbe. Možemo rješavati na dva načina. Ili krenuti rješavati jednadžbu pa usporediti s ovim rješenjima, ili kad su nam već ponuđena, možemo ih uvrstiti u postojeću jednadžbu i jednostavno zaključiti koje je rješenje točno. Krenimo sa prvim ovim, pi. Sinus od pi je nula. Uvrstimo to ovdje. Znači imamo 2 puta 0 na četvrtu, to je 0, minus 0 jednako 3. Ovo nije točno, pa ovo nije dobro rješenje. Nastavimo dalje. Sinus od pi pola je točno 1. To je tablična vrijednost. Uvrstimo sada to ovdje. 2 puta 1 na četvrtu, to je 2, minus, opet rješenje 1, jednako 3. 2 minus 1 je 1, 1 nije isto što i 3, dakle ni ovo nije dobro rješenje. Nastavimo dalje. Sad računamo sinus od minus pi pola. Sinus od minus pi pola ima vrijednost minus 1. Uvrstimo 2 puta. Ovdje je sad minus 1 na četvrtu. Moramo uzeti u obzir to da ovaj eksponent djeluje također i na predznak. Minus minus 1 jednako 3. Minus 1 na četvrtu, to je 1 i puta 2 je 2. Minus i minus daju plus 1 jednako 3. 3 jednako 3, ovo je točno. Dakle, ovo ovdje je dobro rješenje. U sljedećem zadatku pitanje je koji od navedenih brojeva nije rješenje nejednadžbe. Tangens od x veće od kosinus od x. Opet su nam ponuđena rješenja, pa ćemo također uvrštavati ove vrijednosti na mjestu od x i naći koje od njih nije rješenje. Pod 1 imamo tangens od 1. Da li je to veće od kosinus od 1?
Možemo izračunati uz pomoć kalkulatora približne vrijednosti pa usporediti ili pogledati na brojevnoj kružnici. Ovaj 1 znači 1 radijan. To smo računali u prethodnim lekcijama da je približno 57 stupnjeva. Odnosno, ovdje je. E sad, tangens od 1 kroz ishodište i kroz tu vrijednost povučemo. Ovo ovdje je tangens od 1. Kosinus od 1 spustimo na kosinus, to je ova ovdje vrijednost. Možemo po duljini ovih istaknutih dužina zaključiti da je svakako tangens od 1 veće od kosinusa od 1. Što znači da je ovo točno i to je rješenje. Mi tražimo koje nije rješenje. Pogledajmo dalje pi. Da li je tangens od pi veće od kosinus od pi? Ovo su tablične vrijednosti. Tangens od pi znamo da je 0. A kosinus od pi, koji se nalazi ovdje, je minus 1. 0 je veće od minus 1. To je također točno. Nastavimo dalje. Tangens od 0, da li je to veće od kosinus od 0? 0 na brojevnoj kružnici nalazi se ovdje. Tangens od 0 je 0. A kosinus od 0 je 1. 0 nije veće od 1. Ovo je dakle krivo. I to znači da 0 nije rješenje tražene nejednadžbe. Riješimo nejednadžbu. Riječ je o osnovnoj trigonometrijskoj nejednadžbi u kojoj nemamo nikakve transformacije. Jedino što ovdje treba napraviti je podijeliti sa ovim brojem 2. Znači da bi imali sa lijeve strane samo funkciju kosinus. Prije toga, kako ne bismo morali ovo pisati cijelo vrijeme, uvedimo zamjenu. 4x minus pi trećina, to je t. Pa pišemo 4x minus pi trećina jednako t. I rješavamo sad pojednostavljenu nejednadžbu. 2 kosinus od t veće ili jednako od 1. Podijelimo ovo sa 2 pa imamo kosinus od t veće ili jednako od 1/2. Jedna polovina je ovdje. Rješenja jednadžbe tražimo tako da povučemo okomicu i istaknemo ove dvije točke. To su tablične vrijednosti. U prvom kvadrantu rješenje je pi trećina, a u četvrtom kvadrantu je to kad od 2pi oduzmemo pi trećina, dobit ćemo 5pi trećina. Evo, to su dakle rješenja jednadžbe na intervalu od 0 do 2pi. Kosinus veći ili jednak od 1/2. Znači od 1/2 na desno stajemo ovdje u vrijednosti 1 jer kosinus ne postiže veće vrijednosti od toga. Koje točke kružnice imaju ovolike vrijednosti? Pa one koje se nalaze iznad, odnosno ispod. Označimo to. Evo ga. To je taj interval. Zapisujemo u smjeru, pozitivnom smjeru, od 5pi trećina pa prema gore. Međutim, obzirom da prelazimo prvi puni kut, morat ćemo uzeti ovdje kongruentnu vrijednost, negativnu. Ako je ovdje pi trećina, sa donje strane je upravo minus pi trećina. Dakle, to je kao da smo oduzeli jedan puni kut. Od 5pi trećina smo oduzeli 2pi. Sad možemo zapisati u obliku produljene nejednakosti rješenje za t. T nam je veći ili jednak, pazimo na ovo znak jednakosti, od
minus pi trećina plus, naravno, 2k pi i manji ili jednak od pi trećina plus 2k pi. Uvrstimo umjesto t ono što je on, s čim je on zamijenjen. Četiri x minus pi trećine. Ovdje želimo samo x. Tu je oduzeto minus pi trećina, pa za početak dodajmo svima pi trećina. Minus pi trećina plus pi trećina, to je nula, poništi se, pa nam ostaje samo 2k pi. Manje ili jednako, ovdje kad dodamo, ostaje nam samo 4x, a ovdje imamo jednu pi trećinu plus još jedna, to su dvije pi trećine plus 2k pi. Evo, još samo moramo podijeliti sa 4, to je kao da množimo s jednom četvrtinom. Pa imamo k pi kroz 2 manje ili jednako od x, manje ili jednako, ovdje nam se isto krati, ostaje 2 u nazivniku, pa imamo pi kroz 3 puta onih 2, 6 plus k pi kroz 2. Zapišimo to u obliku intervala. X je element. Obzirom da su ovdje znakovi jednakosti, imamo uglatu zagradu. K pi kroz 2 do pi šestina plus k pi kroz 2, gdje je k cijeli broj. I ovo je rješenje naše nejednadžbe. U sljedećem zadatku trebamo riješiti nejednadžbu sinus x manje ili jednako od kosinus x na intervalu od 0 do 2 pi. Taj ćemo zadatak najlakše riješiti uz pomoć grafičkog prikaza trigonometrijskih funkcija sinus x i kosinus x. U prethodnim lekcijama naučili smo kako se prikazuju te funkcije, dakle kako izgleda funkcija sinus x, kako izgleda funkcija kosinus x. Sad možemo malo da se podsjetimo, samo napraviti jednu tablicu sa nekim osnovnim vrijednostima koje će nam pripomoći da ih prikažemo. Pa ovako, x, sinus x, kosinus x. Uzet ćemo vrijednosti unutar ovog intervala od 0 do 2 pi, jer nas taj interval zanima. U nuli vrijednost sinusa je 0, kosinusa 1. Zatim, u pi pola vrijednost sinusa je 1, a kosinusa 0. U pi vrijednost sinusa je 0, a kosinusa minus 1. U 3 pi pola sinus je minus 1, kosinus 0. I još 2 pi, tu nam je vrijednost sinusa 0, kosinusa 1. Ovo će biti dovoljno jer su nam već poznate kako izgledaju te trigonometrijske funkcije. Znamo da maksimalne vrijednosti koje postižu su 1, minimalne minus 1. Pa se sve odvija unutar ove ovdje pruge. Za sinus x, dakle značimo još pi i 2 pi, ove istaknute vrijednosti, ovdje je pi pola i 3 pi pola. Sinus x ima nultočku
u nuli, pi i 2pi. U nuli, u pi i u 2pi. U pi pola postiže svoj maksimum 1. A u 3pi pola svoj minimum minus 1. I ona izgleda ovako. Ovo je sinus od x. Kosinus od x nacrtat ćemo sa drugom bojom da ih razlikujemo. Ona postiže nul točke u pi pola, 3pi pola. Ovdje i ovdje. U nuli i u 2pi postiže svoj maksimum 1. U nuli i u 2pi. A u pi postiže minimum minus 1. Pa izgleda ovako. To je kosinus od x. Rješavamo nejednadžbu. Sinus x je manje ili jednaka od kosinus x. Dakle, tražimo gdje je ova funkcija sinus od x manja od funkcije kosinus od x, odnosno u grafičkom prikazu nalazi se ispod funkcije kosinus od x. Pogledajmo ovdje. Veće vrijednosti, znači zanima nas interval od 0 do 2pi. U ovom početnom dijelu veće vrijednosti postiže crvena funkcija, odnosno funkcija kosinus od x. To nas zanima, znači da je iznad funkcije sinusa. To se odvija u ovom ovdje dijelu, tu do njihovog presjeka. Znači ovo je prvi dio rješenja. Sada funkcija sinus postiže veće vrijednosti na cijelom ovom intervalu do sljedećeg presjeka. Od tog presjeka vidimo da je funkcija kosinus iznad funkcije sinus, što znači da postiže veće vrijednosti, to je ono što tražimo, veće vrijednosti, dakle na cijelom ovom dijelu je iznad, što znači da su naša rješenja također ova ovdje. Odnosno, funkcija kosinus x je veća ili jednaka od funkcije sinus x od 0 do ove točke presjeka, pa onda opet od ove točke presjeka do 2pi i dalje. Ali tu staje naš traženi interval. U ovim točkama su te dvije funkcije međusobno jednake. Možemo očitati u tabličnim vrijednostima, u kojem slučaju su sinus i kosinus jednake, a možemo i riješiti tu jednadžbu. Sinus od x, pitamo se gdje je točno jednaka funkciji kosinus x, odnosno koje su ove vrijednosti u kojima se ta dva grafa sjeku. Podijelimo sa kosinus od x i imamo ovo, tangens od x je jednako 1. Jedan na tangensu se postiže u ovoj ovdje točki i ovoj ovdje. Tu je pi četvrtina. Ovdje imamo 6, odnosno 4 pi četvrtine i sljedeća je 5 pi četvrtina. Dakle, u ovom prvom kvadrantu između 0 i pi pola ova točka je pi četvrtina. A u trećem kvadrantu između pi i 3pi pola, između pi i 3pi pola, ova točka je 5pi četvrtina. Što smo mogli i uočiti da je točno na sredini. Sad možemo zapisati naše rješenje. X je element od 0 do pi četvrtina, s tim da je znak jednakosti ovdje, pa imamo uglate zagrade. 0 do pi četvrtina, unija, isto to se ponavlja, dakle od 5 pi četvrtina pa do kraja, 5 pi četvrtina
pa do 2pi. Ova unija je rješenje tražene nejednadžbe. Riješimo jednadžbu sinus od 3x minus sinus od 5x jednako 0. Nije osnovna trigonometrijska jednadžba jer se pojavljuju dvije trigonometrijske funkcije. Nije drugog stupnja očito, ne možemo reći niti da je homogena jer imamo funkciju sinus dva put, a trebali bismo imati funkciju sinus pa funkciju kosinus. Dakle, nije jedna od onih tipova jednadžbe koje smo nabrojali na početku. Međutim, ako pogledamo malo bolje, vidimo da je riječ o oduzimanju funkcija sinus, a postoje one formule pretvorbe zbroja ili razlike u umnožak i obrnuto. Tako da moramo imati uvijek uz sebe one formule na kojima su zapisane sve te poveznice i svi ti identiteti. E sad uočimo, dakle, sinus alfa minus sinus beta. Upravo to imamo ovdje, a raspisuje se na ovaj način. 2 kosinus u zagradi. Zbrajamo alfa plus beta. Alfa je 3x, a beta je 5x. 3x plus 5x, to je 8x kroz 2. Puta sinus, imamo alfa minus beta kroz 2. 3x minus 5x, to je minus 2x. I sve skupa je jednako 0. Pojednostavnimo malo ovo što smo dobili u zagradama. Imamo 2 kosinus, 8x podijeljeno sa 2, to je 4x. Puta sinus od minus 2x podijeljeno sa 2, to je minus x. Bilo bi dobro riješiti se ovog minusa unutar zagrade. Prisjetimo se da je funkcija sinus neparna funkcija. To znači da je sinus od minus x isto što i minus sinus od x. Pa onda taj minus koji će se pojaviti ovdje ispred funkcije sinus, obzirom da je riječ o umnošcima, on će se pojaviti skroz na početku. Pa pišemo minus 2 kosinus od 4x sinus puta sinus od x jednako 0. E sad smo došli do oblika koji nam je poznat. Imamo umnožak dvaju trigonometrijskih funkcija izjednačen s 0. To se rješava na taj način da svaku od funkcija posebno izjednačimo s nulom. Ove minus 2 nam ovdje nije potreban. Podijelimo li sa minus 2, dobit ćemo upravo kosinus 4x puta sinus od x jednako 0. I sad, to je ovaj ovdje oblik. Posebno izjednačavamo kosinus od 4x jednako 0 i sinus od x jednako 0. Dalje rješavamo svaku za sebe. Kosinus od 4x jednako 0. Ove 4x zamijenimo sa t, pa imamo kosinus od t je jednako 0. Nula na kosinusu je ovdje. Kad povučemo okomicu na kosinu kroz tu vrijednost, vidjet ćemo da su u pitanju kutovi pi pola i 3 pi pola. Ili ovdje možemo ljepše reći minus pi pola, to je njemu kongruentan kut. Dobro je zapisati ili ovo, svejedno. E sad, znači, kosinus od t jednako 0, našli smo da je t u tom slučaju jednak. Ako odaberemo ovu vrijednost, dakle i ovu, možemo kraće zapisati plus ili minus pi pola. Plus 2k pi. Jer je periodičan sa periodom 2 pi, funkcija kosinus. Isto tako smo mogli zapisati pi pola plus k pi, jer je drugo rješenje udaljeno upravo za 1 pi, odnosno za pola od kuta, punog kuta.
No dobro, zapisali smo ovako. Vratimo sad te ono što je, to je 4x je jednako plus ili minus pi pola plus 2k pi. Moramo još podijeliti sa 4, to je kao da množimo sa 1/4. I dolazimo do rješenja. X je jednako plus ili minus pi osmina plus k pi pola, kad se ovo skrati. Naravno, k je element z, cijeli broj. Riješili smo prvu jednadžbu, rješavamo još ovu drugu, sinus od x jednako 0. Opet 0, ali sad na sinusu, pa vučemo okomicu na sinus. To je ova ovdje točka i ova ovdje. Te dvije točke su rješenja. Ovdje je 0 i pi. Pa možemo zapisati ovako. X je jednako 0 plus 2k pi, odnosno 2k pi, odnosno x je jednako pi plus 2k pi, k element od z. Također smo mogli kraće zapisati, reći samo k pi, jer su rješenja međusobno udaljena samo za 1 pi. Za kraj, kako nam rješenja ne bi bila ovako posvuda zapisana, zapišimo to unutar jednog skupa. X je element plus ili minus pi osmina plus, što smo dobili ovdje, k pi pola. Zatim 2k pi, zatim pi plus 2k pi, gdje je k cijeli broj, element od z. Na taj smo način sva rješenja zapisali na jednom mjestu. Odredimo broj rješenja ove jednadžbe na intervalu od minus pi pola do 2 pi. Imamo trigonometrijsku funkciju kosinus x i sinus od dvostrukog kuta, pa ćemo za početak ovo raspisati prema tom identitetu. Minus 2 kosinus od x jednako, ovo je 2 sinus x puta kosinus od x. Prebacimo sada sve na lijevu stranu. Imamo minus 2 kosinus x minus 2 sinus x puta kosinus x jednako 0. Oba faktora imaju minus 2, pa možemo podijeliti čitavu jednadžbu s minus 2 i dobit ćemo kosinus od x. Ovdje kad podijelimo s minus 2 dobit ćemo plus i onda sinus x puta kosinus od x. Uočimo da i ovdje imamo kosinus x kao i ovdje, što znači da ga možemo izlučiti. Pa kad izlučimo taj kosinus x od prvog člana ostaje samo 1 plus ovdje kad izlučimo kosinus x ostaje sinus od x jednako 0. Evo, i sad smo došli do poznatog oblika. Jedna funkcija puta druga funkcija jednako 0. Što znači da sada svaku posebno izjednačavamo s nulom i rješavamo za sebe. Pa pišemo kosinus od x jednako 0 i 1 plus sinus x jednako 0. Kosinus od x jednako 0. Pogledajmo na kružnici. To je tablična vrijednost, već znamo koja će biti rješenja. Dakle, ovdje je 0 na kosinusu, povučemo okomicu na tu vrijednost. Dobili smo ovu točku, to je pi pola, a sa donje strane je minus pi pola
ili 3π pola. Dobro je zapisati na bilo koji od ta dva načina. Dakle, ova su dva rješenja jednadžbe kosinus od x jednako 0. Međutim, to su dva rješenja na intervalu od 0 do 2π, a nas zanimaju rješenja na intervalu od minus pi pola pa do 2π. Što znači da minus pi pola je svakako rješenje ove jednadžbe. Pišemo da je prvo rješenje minus pi pola. Zatim, pi pola koji je u ovom intervalu, to je drugo rješenje. Pa onda opet dolazimo do ove točke koju možemo zapisati isto kao 3pi pola. Jedna polovica, druga, treća, a 3pi pola je još uvijek unutar ovog intervala. Dakle, to je treće rješenje koje nam odgovara. Evo, x1, x2 i x3. U ovoj drugoj jednadžbi prvo ćemo morati jedinicu prebaciti sa desne strane. Dobijemo minus 1. Sinus od x jednako minus 1. Na sinusu minus 1 je smješten upravo ovdje, pa je rješenje te jednadžbe minus pi pola ili 3pi pola plus 2kπ. Dakle, to su sva rješenja ove ovdje jednadžbe. Mi tražimo samo ona koja su u datom intervalu, a to su naravno opet minus pi pola i 3pi pola. Dakle, samo ove točke ovdje, a u intervalu od minus pi pola do 2pi, dva put se vraćamo ovdje. E sad, tu imamo ova tri rješenja, tu imamo još dva, međutim, ovo smo već zapisali, isto kao i ovo, i to već imamo, pa ih nećemo numerirati, odnosno dovoljno je reći da su ova ovdje tri rješenja sva rješenja početne jednadžbe na intervalu od minus pi pola do 2pi. U ovoj jednadžbi pojavljuje se samo jedna trigonometrijska funkcija i to je kotangens. Kotangens na kvadrat od x. Imamo razlomak s lijeve strane. Da bismo ga se riješili, pomnožit ćemo čitavu jednadžbu s kotangens na kvadrat x. Tada, s lijeve strane više nemamo razlomak, ostaje nam samo 1 plus kotangens na kvadrat od x jednako 2 kotangens na kvadrat od x. Premjestimo sada kotangens sa lijeve strane, a ovaj broj 1 na desnu stranu. Pa imamo kotangens na kvadrat x minus 2 kotangens na kvadrat x jednako minus 1. Broj kad prelazi, naravno, mijenja predznak. 1 kotangens na kvadrat x minus 2 kotangensa na kvadrat x je minus 1, odnosno dovoljno je pisati samo minus. Kotangens na kvadrat od x jednako minus 1. Sad imamo minus i s lijeve i s desne strane. Pomnožimo sa minus 1 ili podijelimo da bismo ga se riješili, pa ćemo dobiti ovako. Kotangens na kvadrat od x jednako 1. Imamo na umu da ovaj kvadrat se odnosi na kotangens od x. Dakle, on je ovdje izvana, ali obično skraćeno zapisujemo na ovaj način. E sad, pitanje je koliko je kotangens od x ako je njegov kvadrat broj 1. Korijenujemo. Imajmo na umu da će se pojaviti dva rješenja. Kotangens od x jednako 1 i kotangens od x jednako minus 1. Jer 1 na kvadrat je 1, minus 1 na kvadrat je također 1. Sad trebamo riješiti ove dvije osnovne trigonometrijske jednadžbe uz pomoć trigonometrijske kružnice. Ovdje je 0 na kotangensu, u ravnini s kružnicom ovdje je 1
I ovdje je minus 1. Tražimo sve x-eve za koje vrijedi da je kotanjens od x jednako 1 i da je kotanjens od x jednako minus 1. Pa povučemo kroz 1 i kroz ishodište. Tu ćemo dobiti ove dvije točke. A kad povučemo kroz minus 1 i ishodište, dobivamo još ove dvije točke. Ovo je tablična vrijednost, pa znamo da je u prvom kvadrantu taj kut upravo pi četvrtina. Tu je jedna pi četvrtina, dvije, ovdje ih je tri. Ovdje ih je pet pi četvrtina i sedam pi četvrtina. Ovo su sva rješenja u intervalu od 0 do 2 pi, a treba još zapisati sva moguća rješenja za x, odnosno pazimo na periodičnost. Postoji više načina za zapisati ovo rješenje. Ako uočimo da je svaka ova točka udaljena, znači njihova udaljenost je točno pi pola, odavdje do ovdje je pi pola. Opet i ovdje je pi pola i tako dalje. Onda najjednostavnije možemo rješenje zapisati ovako. X je jednako, navedemo prvo rješenje, to je pi četvrtina, plus k puta pi pola, jer su sva ostala rješenja udaljena za pi pola, ali moramo pomnožiti sa k cijelim brojem. Ovo je konačno rješenje. Ukoliko niste uočili da se može zapisati ovako, onda kažemo, rješenje je pi četvrtina plus 2k pi, 3 pi četvrtine plus 2k pi i tako dalje. Dakle, navedemo svako od ovih rješenja i dodamo mu 2k pi. Riješimo jednadžbu. 2 sinus 2x plus kosinus 2x plus 4 kosinus na kvadrat x jednako 0. Ono što bi nam prvo ovdje moralo upasti u oči je da je ovdje argument samo x, a ovdje imamo 2x isto kao i ovdje. Sinus od dvostrukog kuta i kosinus od dvostrukog kuta. To znamo raspisati, dakle postoje formule pretvorbe dvostrukog kuta u jednostruki. One su zapisane ovdje, pa ih uvrstimo u našu jednadžbu. Imamo 2 puta, umjesto ovog svega, pišemo 2 sinus x puta kosinus x. Zatim plus kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x i plus 4 kosinus na kvadrat x jednako 0. Uočimo sada da nam se pojavio sinus na kvadrat x, dakle drugog stupnja, pa onda imamo kosinus na kvadrat x i osim toga umnožak funkcije sinus i kosinus. To je homogena trigonometrijska jednadžba drugog stupnja. Pa zapišemo je za početak pravilnim redoslijedom. Prvo, sinus na kvadrat x. Pišemo minus sinus na kvadrat x. To je ovaj član. Onda imamo umnožak sinusa i kosinusa. 2 puta 2, to je 4 sinus x puta kosinus x. To je ovo. I još nam je ostalo kosinus na kvadrat x plus 4 kosinus na kvadrat x. Sve skupa 5 kosinus na kvadrat od x jednako 0. Homogenu jednadžbu drugog stupnja rješavamo tako da čitavu jednadžbu podijelimo s kosinus na kvadrat od x. Pa da vidimo. Tu ćemo dobiti minus tangens na kvadrat x plus 4. Ovdje će nam ostati tangens x plus 5 jednako 0. Možemo još da se riješimo ovog minusa ispred pomnožiti sa minus 1. Pa ćemo dobiti tangens na kvadrat x minus 4 tangens x minus 5 jednako 0.
Ovo je sada kvadratna jednadžba. Koeficijenti su 1, minus 4 i minus 5. Rješenja kvadratne jednadžbe, tan x 1,2, znamo kako se određuju. Pomoću formule minus b plus minus korijen iz. B na kvadrat minus 4ac kroz 2a. Uvrstimo. Minus b, to je minus minus 4, odnosno 4, plus ili minus, korijen iz 16, minus, 4 puta 1 je 4, puta minus 5 je plus 20. Kroz 2 puta 1, to je samo 2. Što ćemo dobiti? 4 plus ili minus korijen iz 36, a to je 6, i kroz 2, odnosno tangens od x. Može biti 4 plus 6 je 10, podijeljeno sa 2 je 5, ili tangens od x je 4 minus 6 je minus 2 i podijeljeno sa 2 je minus 1. Evo, još nam je preostalo riješiti ove dvije jednadžbe. Tangens od x je 5. Ovo nije tablična vrijednost i mora se riješiti uz pomoć kalkulatora, a tangens od x je minus 1 je tablična vrijednost i nju rješavamo uz pomoć kružnice. Riješimo za početak tu jednadžbu. Znači, minus 1 označimo na tangensu. Povučemo pravac kroz tu vrijednost i kroz ishodište. I dobili smo ove dvije mogućnosti. U prvom kvadrantu za broj 1 rješenje bi bila pi četvrtina. Ovdje je to 3 pi četvrtina. Pa je onda, dakle, x jednako 3 pi četvrtina plus k pi. Gdje je k cijeli broj, to ćemo i zapisati na kraju kad navedemo sva rješenja. Evo, to je rješenje ove jednadžbe, a za ovo ovdje nam treba kalkulator. Pa pišemo ovako. Shift tangens, odnosno tangens na minus prvu, od broja 5. Pazimo koji mod nam je na kalkulatoru, da li je d kao stupnjevi ili r kao radijani. Kod mene je u stupnjevima, pa je kut jednak 78 stupnjeva, 41 minuta i 24 sekunde. To je rješenje u intervalu od 0 do 360, jedno od rješenja, a općenito dodajemo k puta pi ili kad su stupnjevi pišemo k puta 180 stupnjeva. Zapišimo, dakle ovo je rješenje od te jednadžbe. I sad zapišimo konačno rješenje. 78 stupnjeva, 41 minuta, 24 sekunde plus k puta 180 stupnjeva. I sad drugo rješenje koje smo stavili ovdje u obliku radijana. Bolje je da zapišemo također u obliku stupnjeva. 3 pi četvrtine. Znamo da je pi 180 stupnjeva. Pa ovdje ubacimo samo 180 stupnjeva. 180 podijelimo sa 4, to je 45 stupnja. I pomnožimo sa 3, to je 135 stupnjeva. Plus k puta 180. Evo. I k element od z. Gotovi smo s rješavanjem ove jednadžbe. Uočimo da je u devetom zadatku riječ o trigonometrijskoj jednadžbi, ali također o eksponencijalnoj jednadžbi. 4 na kosinus od 2x plus 4 na kosinus na kvadrat od x jednako 3. Kosinus 2x i kosinus na kvadrat x, dakle uočimo da je ovdje opet
dvostruki kut koji ćemo raspisati, već znamo kako. Kosinus od 2x je isto što i kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x. Međutim, želimo što više prilagoditi eksponent ove potencije, eksponentu sljedeće, pa da vidimo što bismo još ovdje mogli napraviti. Kosinus na kvadrat x nam odgovara, ali ovaj sinus na kvadrat x, to možemo uz pomoć osnovnog trigonometrijskog identiteta zapisati kao 1 minus kosinus na kvadrat x. Jer znamo da je sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako 1. Riješimo se te zagrade, kosinus na kvadrat x minus 1 plus kosinus na kvadrat x, odnosno ovo je 2 kosinus na kvadrat x minus 1. Evo, umjesto kosinus od dvostrukog kuta zapisat ćemo ovo ovdje. Sad su nam eksponenti sličniji, da vidimo kako bismo ovo trebali rastaviti. Za početak imamo 4 na 2 kosinus na kvadrat x puta 4 na minus prvu. Prema pravilu o množenju potencija sa istom bazom. Plus 4 na kosinus na kvadrat x jednako 3. Dalje, uočimo da se ovo može također zapisati na ovaj način. 4 kosinus na kvadrat x pa sve na kvadrat. Prema pravilu potenciranja potencije. Znači, na kvadrat i na kosinus na kvadrat x, ova dva eksponenta se množe i daju ono što smo imali prije. Međutim, nama sada više odgovara upravo ovaj ovdje oblik. 4 na minus prvu, to je 1/4. Plus 4 kosinus na kvadrat x jednako 3. Što smo time dobili? Ovdje imamo 4 na kosinus na kvadrat x. Isto kao i ovdje. Pa možemo uvesti zamjenu. Ako kažemo da je 4 na kosinus na kvadrat od x jednako t, ova jednadžba će se jako pojednostavniti. Ovo je t. Pa imamo t na kvadrat puta 1/4, pa možemo ovako staviti odmah kroz 4, plus ovo je opet t, jednako 3, prebacimo na lijevu stranu, minus 3 jednako 0. Sveli smo početnu jednadžbu na kvadratnu jednadžbu. Ova 1/4 bit će nam lakše računati ako pomnožimo sa 4, pa imamo t na kvadrat plus 4t minus 12 jednako 0. I sad, t1,2 jednako je po formuli minus b, dakle minus 4 plus minus korijen iz b na kvadrat, 4 na kvadrat odnosno 16 minus 4 puta 1 je 4 i puta minus 12, to će biti plus 48. Sve skupa kroz 2. Ovo je sad dalje jednako. Minus 4 plus minus. 16 plus 48, to je 64. Korijen iz 64 je 8. Kroz 2. Odnosno, T1 je jednako minus 4 plus 8 je 4, podijeljeno sa 2 je 2, a T2 je minus 4 minus 8 je minus 12, podijeljeno sa 2 je minus 6. Evo, našli smo dvije vrijednosti za zamjenu našu T. Uvrstimo nazad ono što je T, a to je potencija 4 na kosinus na kvadrat x. Dakle, 4 na
kosinus na kvadrat x jednako 2 i 4 na kosinus na kvadrat x jednako minus 6. Ovo ovdje je potencija i ona uvijek postiže pozitivne vrijednosti. Dakle, ne može biti izjednačena sa minus 6, odnosno ova jednadžba nema rješenja. Nastavljamo dalje rješavajući ovu jednadžbu. Ovdje nam je potencija s bazom 4, a ovdje je baza 2. Prilagodit ćemo ovu četvorku. 4 je isto što i 2 na drugu, pa na kosinus na kvadrat x. Odnosno, kad potenciramo potenciju, eksponenti se pomnože, to je 2 na 2 kosinus na kvadrat x jednako 2. Ovaj broj 2 također zamišljamo kao potenciju. To je isto što i 2 na prvu. I sad, prema svojstvu injektivnosti, ako su baze jednake, onda izjednačavamo eksponente. 2 kosinus na kvadrat x jednako 1. Podijelimo sa 2 i imamo kosinus na kvadrat od x je jednako 1/2. Korjenujemo da bismo došli do kosinus od x. Kosinus od x je jednako. Pazimo, kad korjenujemo se pojavljuje plus ili minus, znači moguća je pozitivna i negativna vrijednost. Korijen iz 1 je 1 kroz korijen iz 2 koji moramo racionalizirati. Ne smijemo staviti korijen u nazivniku. Dakle, kosinus od x postiže vrijednosti plus ili minus korijen iz 2 kroz 2. A to su tablične vrijednosti. Odredimo sada koliko je x. Dakle, ovo je osnovna trigonometrijska jednadžba koju rješavamo uz pomoć kružnice. Imamo plus korijen iz 2 kroz 2, što je otprilike ovdje, i minus korijen iz 2 kroz 2 sa suprotne strane. U prvom kvadrantu znamo da je rješenje pi četvrtina, pa ćemo lako odrediti i ova ostala rješenja. Tu je pi četvrtina, u drugom 3pi četvrtine, u trećem kvadrantu su to 5pi četvrtina i ovdje 7pi četvrtina. Ovo su sva rješenja ove dvije jednadžbe. To su dvije jednadžbe sa plusom i minusom na intervalu od 0 do 2 pi. A onda po periodičnosti, znači dodavanjem 2k pi na svako od ovih rješenja, ćemo dobiti sva rješenja ove jednadžbe. Jednostavnije možemo zapisati to rješenje ako uočimo da je svako sljedeće rješenje, krenuvši od ovog prvog, udaljeno točno za pi pola. Dakle, svaka ova udaljenost je pi pola, pa kraće rješenje možemo zapisati ovako. X je jednako pi četvrtina plus k pi pola, gdje je k element z. I evo, riješili smo ovaj zadatak i završili smo sa današnjom lekcijom.